rođaka ili nekoga, po preporuci jer zna da ste vi dobra osoba i zna da je on dobra osoba. Meni je bilo iznenađujuće dobro i korisno, vrlo dobre informacije i vrlo simpatična gospođa. Ovo je bilo super. Ona je upoznala muškarca, nije nikakva zaljubljenost igrala. Oni su popričali, rekli da imaju isti. Bilo je zanimljivo, vrlo korisno. Mislim da je svako mogao prepoznat sebe u nekim životnim primjerima koji će na kraju moći pretočiti u svoj život. Zanimljivo i informativno. Vrlo poučno i zabavno. U životu se ne odigrava sve u idealnom uvjetima. Da, vrlo poučno, vrlo zanimljivo i podržavajuće za pogurnut se dalje u životu nešto kvalitetnije. Ja sam fascinirana predavanjem i gospođom koja nam je sve to predložila. Nadam se da ćemo se ponovo vidjeti. Sve je jako primjenjivo u privatnom životu i puno smo obradili teme inkluzivne za ljude s posebnim potrebama, za koje ja vjerujem da su puno inteligentniji i jači od nas, pod navodnike, normalnih koji imamo nekih psihičkih nedostataka i osjećaja manje vrijednosti. Evo, to je od mene. Misli si sada da si ti muškarac koji u agenciji traži partnericu. Dobro? I onda ti agencija ponudi tebe. Dobro? Koje će on prvo pitanje pitati njih? Ima li neko drugi? Ima li? Ali razumiješ li njih? Ti si rekla da ti je najvažnija vrijednost razumijevanja. Tako je. Sad molim te, ima razumijevanje i za sebe i za agenciju. Da.